Zdravo, draga bako, kako si mi ti? Hoće li ti danas kakva mala pomoć treba ti? Ja uvijek rado svratim s tobom, volim bit, jer znam da ti ćeš nešto zgodno smisliti. Ti doista si nek čuje cijeli kraj, i doista si strašna baka, znaj. Jednog dana baka je htjela pokupiti suho rublje prije no što sjedne pogledati nogometnu utakmicu na televiziji. Vidiš samo koliko rublja, Pomisli baka. Tko bi rekao da je to za jednu osobu mene? Tada doleti nogometna lopta, a za njom Tin. Zdravo, bako! Zdravo, Tin! Jesi li došao gledati utakmicu sa mnom? Ne, bako, dan je prelijep za sjedenje pred televizorom. Igramo nogomet, bako! Ne, Tin, umorna sam od pranja. Malo ću sjesti i gledati telkač. To je lako, bako. Dođi, pokazat ću ti. Ti budi vratar, a ja ću trčati za loptom. Hajde, bako, zaustavi ovu. Zafrknuo sam te. Nema veze, bako, daću ti koju lakšu. Ne prelaku, Tin, već mi ide mnogo bolje. Hajde, pucaj kad želiš, ja te čekam. Izvrsno, bako, mogla bi biti dobra, znaš, samo moraš vježbati. Joj, bako, sjajno braniš, probajmo još. Ne sad, Tin, sad je poluvrijeme. Hajdemo pogledati malo prave igre na telkaču. Opet se pokvario. Sad je bolje. Drži ga, da, hajde! Kakav grozan vratar. Čak i ja branim bolje od njega. Prošlo je neko vrijeme dok je Tin opet došao k baki. Cijelo je u kupnji. Pomisli Tin. Uključit ću telkač dok je čekam. Nalikuje na baku. Je. Što će ona na telkaču? No Tin nije znao da je baka pošla gledati mjesnu momčad i završila kao njihov vratar. Sad je spašavala utakmicu. I Tin je ostao gledati program dok nije došla baka. Dan je prelijep da sjedimo pred televizorom, Tin. Cijelo sam popodne branila na vratima. Hajde, pokušaj ti postići pogodak. Nemam li strašnu baku?